Dinamičan, brz i zabavan. Speedminton je kombinacija skvoša, tenisa i badmintona, samo još malo brži. Ovaj relativno mladi sport velikom je brzinom privukao brojne sportaše diljem svijeta. U zagrebačkom naselju Siget izgrađena su prva 3 profesionalna terena za speedminton na svijetu. Hrvatski speed badmintonski savez je jedan od osnivača Svjetske speed badminton federacije i ukupno sada u savezu 11 klubova. Ima u Rijeci, u Ičićima, u Zagrebu, u Fužinama. U Zagrebu imamo 5 klubova i okuplja oko 100-tinjak igrača. Imamo odlične rezultate, u stvari vodeća mjesta u juniorskim konkurencijama i u ovim Open Divisionu isto imamo zadovoljavajuća mjesta. Dvije naše, možemo reći, vodeće juniorske igračice do 14 godina, to je Nika Miškulin koja je trenutno 3. na svjetskoj rang ljestvici i Lucija Ilić koja je 5. na svjetskoj rang ljestvici. Ja sam Nika Miškulin, imam 13,5 godina, treniram speedminton oko 2 godine. Ja sam Lucija Ilić, imam 14 godina, speedminton treniram 3 godine. Za njega sam čula od prijateljice, došla sam probat i svidio mi se sport. Igra se sa ovakvim reketom, igra se sa manjom žutom lopticom koja je brža od badmintonske loptice. Znači, speedminton se igra na pola teniskog terena, ali se igra bez mreže. Razmak između terena je 12,80 metara. Dakle, igra se do 16 bodova, svako 3 puta servira. Dakle, bod se dobiva kada zabijemo drugom protivniku lopticu u teren, a izgubimo bodove ako loptica ode u aut. Moraš biti skoncentriran u tom sportu, ne smiješ se uzrojavati ako gubiš i to je to. Iako su na turnirima odvojene kategorije, muškarci i žene nerijetko međusobno zaigraju. Tko je bolji? Nisam puno igrala sa dečkima, ali ovo što sam sada igrala, cure su mi bile teže protivnice. I za kraj, najatraktivniji dio ovog sporta, blackminton. Noćni speed badminton koji se igra pod UV svjetlima. Dakle, speedminton možete igrati s bilo kime i na bilo kojem prostoru, ako u blizini nemate profesionalne terene. Igralište se označava u samo nekoliko minuta i nakon završetka igre ne ostaju nikakvi tragovi. Samo osmijeh na licu kao znak zabave i zadovoljstva.